Fra Jozo Garić bio je prvi rezidencijalni biskup Banjalučke biskupije. Vodio je biskupiju kroz teška vremena. 2 svjetska rata u kojima su biskupija, svećenstvo i vjernici bili izloženi teškom stradanju i patnji. U Banja Luci održano je predstavljanje knjige autora Fra Velimira Valjana o ovoj važnoj povijesnoj ličnosti katoličke crkve u Hrvata. Predrag Solomon. U biskupskom je ordinarijatu u Banjoj Luci prošloga četvrtka u organizaciji Banjalučke biskupije, Matice Hrvatske Vitez te udruge Volim Vitez svečano i uz prigodan program predstavljena knjiga o Fra Jozi Gariću, rođenom Vitežaninu koji je bio na čelu Banjalučke biskupije od 1913. do 1945. Ovo je kruna naših aktivnosti koju smo proveli u čast na ovog Franjevca, jer prije 5 godina pokrenuli smo ovaj projekt tijekom kojeg smo organizirali nekoliko svečanih akademija, hodočastili u Graci gdje je biskup Garić sahranjen, organizirali nekoliko izložbi, izradili spomen poprsje biskupa Joze Garića koji se nalazi u župnom uredu u Vitezu, a za večerašnju prigodu smo ga dovezli u Banja Luku i kruna svega je ova knjiga koja ostaje kao trajni spomen onog svega što smo i mi kao Matica Hrvatska radili, a naravno onog što je biskup Jozo Garić tijekom svog života i djelovanja ostavio u baštinu nama koji smo došli nakon njega. Knjiga nije samo biografija, nego i kronika jednog vremena, svjedočanstvo vjere i hrabrosti, jer na njezinim stranicama upoznajemo Fra Jozu ne samo kao biskupa, nego kao čovjeka koji je svojom predanošću obilježio katoličku zajednicu u Banjoj Luci i šire. Dobar čovjek, dobar fratan, dobar svećenik, a onda i dobar biskup. Ta dobrota njegova osjećala se posebno prema onima koji su bili najslabiji, odbačeni na rub, tako da kažem, ljudstva. A to se pokazuje posebno u Drugom svjetskom ratu. Teško je bilo u tim vremenima snaći se, jer politika je uvijek takva da je tražila od svećenika pa i od biskupa da budu na njihovoj strani. Trebalo je tu puno one mudrosti i snage, koji je bio pomalo poučen, ali očito je bio čovjek koji je puno razmišljao, puno se Bogu molio i evo i plod toga jesu i njegove pastirske poslanice, plod toga jesu njegova pokretanje biskupijske sinode, plod toga jesu i toliki pastoralni pohodi, hrabrenja, evanđelska hrabrenja, sakramentalno krijepljenje. Biskup Garić je zbog bolesti bubrega pred sam kraj rata otišao na liječenje u Zagreb, a zatim u Grac na operaciju gdje umire 1946. Uz predstavljanje knjige nazočni su mogli pogledati izložbu fotografija koje pomažu da razumijemo vrijeme u kojem je biskup Garić živio, ali i svjedočio stradanju svoje crkve i vjernika. Kad govorimo o biskupiji da ona mučenička, krv mučenika je sjeme novih kršćana. I to je naša nada, i to je nadi i nadahranjujući se na dobrim primjerima naših prečasnika, pasira, svećenika, biskupa, evo mi u vjeri idemo naprijed. U glazbenom dijelu programa nastupili su studenti Franjevačke teologije u Sarajevu iz Afrike, koji su pjevali na svom materinskom jeziku, te studenti Akademije umjetnosti iz Banja Luke. Na predstavljanju knjige bili su i Zoran Piličić, generalni konzul Republike Hrvatske u Banjoj Luci, te predsjednica Federacije BiH Lidija Bradara.